Tek sad sam dobila poruku da novac je došao kod prodavača kuće i danas možemo uzeti ključ i uselili su nas na novu kuću u Baranji. Tako smo oficijalno danas postajemo Baranjci. Nakon više od 15 godina stalnog putovanja, selidbe i sve ostalo, sad imate kuću koja se zove moja kuća. To je baš neobičan osjećaj. Uskoro ćemo objaviti kako izgleda naša kuća. Vidjet ćete kako izgleda iznutra i izvan, koliko ima posla oko vrta. Dok djeca pakira kofere, ja sam malo van na zraku, udahnem, izdahnem prije što preživimo još jednu selidbu danas. Uzbunjeni, srednji, hvala svima na podršci. Danas ne plaćam, danas smijem se. Sretan dan, predivan početak nove godine. Sve ide sa novoj stranice u našem životu. Hvala svima.